U najzdravijem hrvatskom gradu Orahovici smjestilo se Eurovoće, tvornica za preradu voća i povrća, imperativ im je kvalitet i sigurnost proizvoda. Ne smijemo našem potrošaču servirati na stol nešto što je upitne kvalitete. Jedino najzdravije voće i povrće može ići u daljnju preradu, pa kontrola započinje već u polju kod kooperanata prije berbe. Svaki kooperant prije nego što krene u berbu, referenti nose uzorke u laboratoriji da bi se provjerila zrioba, suha tvar, ostaci pesticida. Dakle, do proizvodnog pogona Eurovoća od slavonskih polja i voćnjaka put nalaze samo najbolji plodovi. Pozitivan učinak na vaše zdravlje jamči i proizvodnja bez konzervansa. Nama je zadatak proizvodnja visoko kvalitetnih i vrijednih proizvoda bez upotrebe konzervansa. Isključivo svježom i zdravom sirovinom kontroliranog porijekla, a proces proizvodnje je u svakom segmentu kontroliran. Kvalitetni proizvod je Eurovoća osvojili su i niz medalja šampion kvalitete, a sama tvrtka Eurovoće prepoznata je kao ona s najbržim rastom te je odlikovana gazelom. Odlučili smo da našu proizvodnju podignemo na jednu višu razinu. Kad kažem višu razinu, mislim i kvantitativnu, a i kvalitativnu. Proizvodni postupak u skladu je s najstrožim europskim i hrvatskim normama, ništa se ne prepušta slučaju. Svaki kupac naših proizvoda, kada koristi našu hranu, apsolutno je siguran da je ona zdravstveno ispravna. Dora na obiteljskim stolovima znači najbolju papriku, krastavac, višnju, ciklu. Bogata paleta proizvoda nudi za svakoga po nešto, i ljubitelje kiselog i one koji vole slatko. U budućnosti vjerujemo u naš program zato što je proces pasterizacije omogućuje uništavanje mikroorganizama u gotovom proizvodu. Domaće orahovačko Doru, najbolju hrvatsku zimnicu, možete prepoznati po novom brendiranom poklopcu i etiketi privlačnog dizajna. Probajte i vi Doru, otkrite ukus kvalitete.